Vidite, put do konačnog uspjeha je trnovit, ali ako pogledate da od 2002. godine do sada nije učinjeno ništa, znači gdje su propale godine bivših vlada, pa čak imate i vlada koja je, u kojoj je bio predsjednik sada države, premijer, iz njegove vlade političari čestitaju predstavnicima Bošnjačke stranke. To je u redu, to je legitimno. Ali onda govorimo što su oni podržavali u te četiri godine. Znači, da je recimo bilo tih napora koji su sada učinjeni za vrijeme ove vlade, Andreja Plenkovića, napori, da su bili činjeni ranije, onda ne bismo bili u ovoj situaciji u kojoj jesmo sada. Ovo je veliki korak. Ono što je važno ovdje, dakle, Hrvati nisu gurnuti u političku ropotarnicu. Znači, oni ostaju čimbenik. Bez Hrvatske demokratske zajednice ne može se formirati vlast. Hrvati su mogli biti dalje obespravljeni, jer ako sad vidite da je broj izaslanika poveća na 23, da su isto tako i vremenski rokovi drugačije određeni, znači vremenski rokovi za formiranje tijela, klubovi 23, jo, mjesta 17, minimalna podrška 11 od 23 umjesto 6 od 7 i tako dalje, to je već jamac, garant opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini. Bez Hrvata, bez njihove političke participacije u svim tijelima, ne može biti niti Bosne i Hercegovine. I o tome smo mi stalno razgovarali i govorili Christianu Schmidtu, dakle visokom predstavniku, koji je sada postupio politički ispravno, pravedno, upravo u interesu, zato je on i tamo. Jer upravo zbog tog demokratskog deficita, odnosno budući da se lideri Bosne i Hercegovine, prije svega bošnjačkih stranaka, nisu mogli dogovoriti sa predstavnicima hrvatskih stranaka, na što smo mi poticali. Tamo su išli i facilitatori iz Europske službe za vanjsko djelovanje, onda je on došao kao deus ex machina i onda je, naravno, što mu i pripada, koristio bonske ovlasti. On na to ima pravo. Donio je promjene izbornog zakona kako bi osigurao institucionalnu funkcionalnost, kako bi izvršio deblokadu u izvršnim tijelima Bosne i Hercegovine, prije svega vijeću ministara, i kako bi osigurao put u normalizaciji odnosa i kako bi, naravno, Bosna i Hercegovina mogla dobiti i kandidacijski status za EU članstvo. To je bitno. Znači, mi svi ovdje radimo taj isti posao, želimo pridonijeti boljitku Bosne i Hercegovine. Da bi on bio ispravan, da bi on bio politički korektan, ili da bi Bosna i Hercegovina, ne može Bosna i Hercegovina steći kandidacijski status, a ništa ne čineći. Oni su podnijeli kandidatski znači članstvo za Europsku uniju 2016. godine, tada je bio Dragan Čović još, a onda je kasnije opet došlo do izbora 2018. godine, opet nepravedno je izabran, znači, gospodin Komšić, i to bošnjačkim glasovima. Mislim da je tu isto tako se vratilo, jednako kao što sam rekao, da se vratio kao bumerang nesudjelovanje, nezainteresiranost razgovora sa predstavnica hrvatskog naroda, tako se ovdje vratio, vidite, ovaj odnos Komšić i Zerdegović, da se pojave drugi kandidati. Tako da, to vam je, znate, ako nešto ne činite u dobroj namjeri, onda vam se uvijek to vrati na